ono što mene žalosti, zato što kažem što će mi napraviti, mi ćemo isto sigurno do čak i međunarodnih sudova, samo što se moraju, tako, što se moraju sve domaće pravne radnje Srpske, znači domaći pravni lekovi ovdje. I nakon tog, čisto nam je cilj dokazati da ovo nije pravedna odluka. Da institucije Bosne i Hercegovine ne donose pravedne odluke, da središnje izborno povjerenstvo ne radi ispravno i pravedno i da su to odluke koje su čisto ispolitizirane. Nema zakonskog utemeljenja i nema nikakvog zakonskog utemeljenja u postojećem izbornom zakonu i to mora svako pogledati, ne treba vjerovati meni. Nego naprosto ode, ja opet kažem, na internet, vrlo jednostavno skine i pogleda na koji način se odvijaju izbor. Jedini razlog zašto, iz principijalnih razloga, sad ja ne sudjelujem, pa evo i stranka, je upravo taj što nije zakonsko utemeljenje. Ja sam rekao prije nego što je općinski odbor odlučio da ja neću sudjelovati osobno, to evo, zna predsjednik, a općinski odbor može naravno kandidirati neku drugu osobu ili podržati neku drugu osobu ili predložiti ne stranačku osobu, već to je naravno izbor. Mislim da ovo najispravnija odluka, jedina moguća postojeća situacija, s obzirom prije svega na poruke koje izgledaju 15.11. a i onda odluke središnjeg izbornog povjerenstva koje nisu temeljene na zakonu i celokupno taj jedan, treba gledati sve u kontekstu. Dakle, imali smo situaciju u Srebrenici, Doboju, Uskoplju, Travniku, više tih izbora, jasno je da se na neki način odlijeđenim trgovinama donosile odluke, prije svega nisu u velikom broju pravno utemeljene, nejasne su i potpuno nejasno zašto se neke odluke tako dugo čekalo. Dakle, ovo što je bilo riječ o zagledavanju cjelokupne situacije, pa rješavanju većini u središnjem izbornom povjerenstvu kako kojoj političkoj opciji odgovara. I ako upratite malo bolje, vidjet ćete da sve sporne odluke, pod navodnike, u Federaciji Bosne i Hercegovine, dakle u Mostaru, Uskoplju i Travniku išla na ruku, rećemo SDA i DEF-u, a sve sporne odluke Republike Srpskoj, Srebrenica i Doboj išla na ruku SDS-u i PDP-u. A upravo te stranke imaju većinu u središnjem izbornom povjerenstvu. Tako da je to baš slučajnost, možda i jeste, evo kažem, ali ja sumnjam da je to slučajnost. Dakle, što se radi o određenim dilovima i to je pokazatelj ispolitizirana institucija i to je poraz svih političkih stranaka, uključujući moje, što nismo izgradili neovisne institucije države Bosne i Hercegovine. Svim onima koji žele dobro, i sebi, koji gledaju na budućnost ispravno, nemojte da radimo to jedno drugima. Ovo je zemlja stoljećima bila naša i naša i svi oni koji živimo zajedno. Znači, mi smo zajedno u prošlosti, evo, prolazi razna iskušenja. Ove stvari koje su nam se dešavale 15.11. nam se ne treba više nikad dešavati. Ne treba nas nikad, mi imamo dovoljno i pameti, a vjerujem i želje i volje da ovu zemlju uredimo po svojoj mjeri, da se u njoj osjećamo i komotno i ugodno, svi zajedno. Zato, evo, ovo je samo jedno upozorenje svima. Ajmo malo više poštivati jedni druge i ajmo da nam izbori budu ono što treba biti. Da budu jedan ovaj festival demokracije i da nakon tog jednostavno da radimo puno bolje i puno više za dobro svih nas.